On se zove Aladin Abdagić, novinar je, ima 33 godine, vršnjaci smo. Zdravo, Aladin, kako si je zove? Dobro večer, gledalci. To je momak koji je potrošio 9 mjeseci svog života, rada, truda, svakodnevno s kim? Sam ili još nekim? Kako mislite, sa? Kolegama. Sa kolegama, naravno. Koliko vas je bilo u grupi? Pa radila je cijela redakcija. Na ovom projektu je radila cijela redakcija. Znači, 9 mjeseci su prikupljali, upoređivali podatke. Za koliko prošlih godina? Šta? Mi smo prikupljali podatke u stvari za 160 političara, ne za nekoliko prošlih godina, nego njihovog rođenja do dan danas. Potrudili smo se naći, naravno sve podatke ne možemo uspjeti u svemu, jer nismo policijska istražna agencija da su nam sva vrata otvorena. Ali istraživački posao. Istraživački posao i prikupili smo dosta. Ali nisu vrata otvorena, niste mogli ući? Nismo i tamo gdje po zakonu treba da uđemo, nismo mogli. Ali zato tužimo... Ko se najviše opirao? Geodetska uprava u Banja Luci. I čak su iskoristili neku varijantu da nisu nam dostavili, naravno, podatke. Nešto malo su nam dostavili. Rekli su da su zvali sve političare koje smo mi naveli u zahtjevu za imovinu, da tražimo. Oni su nam dostavili odgovore za 3, od čega je 2 nisu imali ništa, a jedno je imalo samo suvlasništvo u jednom stanu. Znači, Geodetska uprava koja ima ZK, kako se zove? Tačno, koja ima posjedovne listove ZK, to su vlasnici, tu se vidi ko su u stvari vlasnici nekretnina na tim listovima. I oni su zvali njih, te političare, i oni su odbijali da nam daju i na taj način su nas odbili. Međutim, zemljišne knjige su javne, javni dokumenti i njima svaki građanin, ne samo novinar, ima pravo u svakom momentu da izvrši uvid u bilo koju nekretninu. Pošto je nekretnina, naravno, njom se trguje i drugo. Mislim, to je regulisano zakon o zemljišnim knjigama. Srpili podatke iz tih dokumenta? Jesmo. Mi smo prikupili do duše od 100%, 90% smo uspjeli prikupiti za cijelu BH. Dakle, poštovani gledalci, Aladin i vrijedna redakcija Centra za istraživačko novinarstvo, Cine, zapamtite, rade sjajne stvari. Dugo to traje, treba 9 mjeseci samo za jednu temu, to što je naš posao, rudarski posao. Znači, skupili su sve te podatke i sada možete otvoriti web stranicu i vidjeti šta ko od njih ima, šta ste vi to skupili. Mi smo prikupili i analizirali sve te podatke. Radi se o preko 2700 dokumenta. I sve što smo objavili je potkrepljeno dokumentima i napravili smo sa političarima i nekim njima bliskim osobama preko 100 intervjua da bi kompletirali te njihove profile i bazu. Znači, tu se nalazi njihova lična biografija od, naravno, rođenja, osnovne srednje škole pa do danas šta rade. Također, prikupili smo podatke iz zemljišnih knjiga, vlasništva u firmama, dionice, čak smo koristili revizorske izvještaje Ureda za reviziju, koristili smo izvještaje Centra civilnih inicijativa koje su govorile o aktivnostima kandidata u svojim mandatima, ministarskim, zastupničkim i tako dalje. Iz više izvora i kompletirali smo jednu priču za svaku osobu. Hoću da, mi ćemo govoriti poslije kako je to još bilo i tako. Da pogledamo, ovo je prvi put da vidite kako to pošto nekad doci izgleda. Uzeli smo primjer 3 političara iz 3 stranke, još su top u izvršnim funkcijama i da vidimo kako to izgleda. Prvo je Igor Radovićić, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske. Dobro, da vidimo grafiku. Dakle, evo, ti ćeš objašnjavati šta je ovo. Evo, ovo je... Što je 2002, 2006, dole pogledajte ispod ovog zelenog naranđastog. Ovdje se ne vidi. Izvor su za ove informacije imovinski kartoni iz 2002, 6, 10, 14. Dakle, za one koje ne znam, imovinski kartoni su obrazci koji kandidati ispunjavaju pred izbor. On sam popunjava. Pa mu vjeruješ... On ima obavezu da navede svu imovinu. Uglavnom na riječ. Na riječ je zato što nema zakonske regulative koja bi ih kaznila na kraju ako našto slažu. Međutim, mi smo i ranije utvrđivali da krive imovinu. Šta je on imao 2002. imao? 2002. godine ovo žuto, to je njegova supruga. Imali su samo stanarsko pravo u Banja Luci. A plavo je on? Plavo je on, jeste. A kad je plavo žuto, to je podijeli pa. I 2002. godine ništa nije imamo samo supruga, jel? I tad je bio profesor. To se zove dobro suditi. Mislim, radio je na fakultetu kao asistent. I nakon što on je bio u jednom mandatu ranije u Skupštini, Narodnoj skupštini Republike Srpske, od 1998. do 2000. čini mi se, i ovo mu je drugi mandat kad je ušao, od 2002. i do 2006. bio je poslanik u Narodnoj skupštini. U tom periodu stekao je stan od 80 kvadrata, procijenio ga je na 50.000 i vozio je Passata, starog 6 godina, procijenio ga je na 25.000 i tu su jedina 2 kredita koja je imao sad nadalje. Kao kredite, jedan 15, jedan 30. Onda 4 godine... 4 godine kasnije on je već postao predsjednik Narodne skupštine i to je bio do danas, od 2006. 2010. je prijavio za te izbore opšte, isti stan, promijenio automobil i imao je ušteđevine od 50.000 i njegova supruga od 15. Nema kredita. Ali kredita nije imao, ali ušteđevina tu je. Možda tu nešto govori. 15, on 50, je li tako? I 2014. 2014. isti se stan ponavlja, tu je nova garaža, zemljište suprugino, isti automobil vozi, ali je ušteđevina malo porasla kod supruge, sad je ukupno 100.000 ušteđevina. I gore, šta vidimo gore ovo? Zeleno, šta je to? Zeleno je rast, to je grafika gdje se vidi rast imovine, dok je crveno krediti. Znači, 2000 godine koliko ima para? Nije imao ništa. Tanak. Bio minus. Ništa, minus bio. Minus s tim da je imao stan, ali imao i kredit. 2006. je imao 75. Šta je to 60? 2006. je imao 75.000 vrijednosti imovinu i 2 kredita je to od 50.000. 2010. je 175.000 čega? Imovina, znači nekretnina, automobil i ušteđevina. I 2014. je 215. 215, jeste. 12 godina od 0 do 215, po njegovim riječima. Drugi kandidat, drugi... Mislim da je ovdje važno reći za ovaj slučaj da je... Gospodin Radončić je bio profesor, radio je u prosvjeti. Prosječna mjesečna plata u prosvjeti je oko 840 maraka. Ne mogu se sad tačno sjetiti, ali to je tu. Ali kad je ušao u politiku, dobro. Da, i nije mi prestao raditi prosvjeti. Oni sami sebi prave te alibije i mi moramo kao novinari to da kažemo. Ne znači evo da su sada lopovi, ne, ovo nema veze sa nelegalnim radnjama. Nego, on je legalno... Zna se šta ima, a sada neka gledalci procijeni... Mislim, politika je u stvari prilika. Međutim, hoću da uporedim kako ljudi drugih zvanja nemaju tu priliku. Brže zarađuješ u politici. Puno priliku. Drugi, Nermin Nikšić, je li tako? Režija da vidimo Nermina Nikšića. Gospodin Nermin Nikšić... 2002. Ista je situacija, imovinski kartoni su u pitanju. 2002. godine je prijavio putnički automobil od 5.500 KM. Baš polovinjak. Ne znam u kojem se radi. Neki gov. Ne sjeća se nije. I imao je jedan kredit manji. 2006. Popola stan. Sa suprugom. Popola. Stan u Sarajevu sa suprugom i u Konjicu. I Popola auto. A kako će auto biti Popola? Pa mogu ako se dogovoriš, da je to tako ide. Da daš rođeno auto Popola suprozi. Dobro, ajmo dalje, 2010. Isti je stan u pitanju, i dalje u vlasništvu, stan u Sarajevu, isti. Naslijedio je stan u Konjicu, taj nije kupio. Vikendicu je kupio. Poslovni prostor je... Vikendica je 70.000. Jeste, prijavio on je, to je njihova procjena. Znači, radi se o njihovoj procjeni koju napišu u imovinskom kartonu. To može biti, samo može biti veća, je li? Ili je objektivan bio, pa je tako? Ako je objektivan, tako je. Ako nije, onda nije tako. Poslovni prostor, Sarajevo... Ne, poslovni prostor, ja mislim da je ovdje... Ovo je nasljedstvo također. Nasljedstvo? Nasljedstvo, jeste. I ima tu automobil, onda je Lentru, ušteđevinu i još 2 dole kredita. A sad je auto samo od supruge, a tako? Jeste, sad je supruga. Nije supruga, s njim podijelila auto, vidiš? Dalje, šta je dolima ispod? I ovo su 2 kredita. 16.000? 16.000 i na kraju su 2 kredita. Jeste. A 14. 14. je zamijenio star promjena, ja mislim da je promjena stana u pitanju. Od 2010. i 2006. je bio stan od 39 metara kvadratni, a sada je 62 metra kvadratna. I on je skuplji, on je 125.000 i malo auto bolje uzeo. Volkswagen Tiguan od 50.000 KM. A to je njegov? Jeste. To je njegov, nije sa suprugom. Sad supruga ne ima automobila. Svake godine se da govore. Prvo imaju, mislim, malo se šalim. Ali prvo ima Popola automobil sa suprugom, pa samo supruga ima automobil, pa da samo on ima automobil. Koliko na kraju on od početka do kraja? Evo, može se reći od 5.500, pa za 12 godina 316.000, uključujući i nasljedstvo. SDA, genjac, je li tako, Halit? Režija da vidimo. Genjac je imao stan kad je ušao u politiku i garažu i prijavio dionice 2002. godine u investicijonom fondu ABDS. On je napisao da su za 1792 dionice da su vrijednosti po 10 KM i prijavio jedan kredit od 35. Isti stan se... Sarajevo automobil, njegov automobil. Jeste njegov automobil, suvlasništvo stane. Šta ste te dionice to? To je neka dobra, neki fond? Kasnije, radi se o sljedećem. On je prijavio iste dionice i 2006. Međutim, nije naveo njihovu vrijednost i mi smo na Sarajevskoj berzi našli podatak da su one tad vrijedile 47.559 KM. I on je te dionice prodao 2010. za 37.000. Tako je naveo u imovinskom kartonu. I 2014. ima, šta ima sada? Stan? Sad ima dva stana. On je 2010. već kupio novi stan. Ima dva stana, ima možda ovako značajnijih stvari. U štednju je povećao dosta, zapravo 120.000 ušteđevinu. Prije nego pogledamo ušteđevinu, to će biti za vas zanimljivo. Samo da malo porazgovaramo. Kako se recimo vodi ovdje imovinski karton Radončićev? U politici je, koliko je već u politici kad je osnovu stranku prije prošle izbore, da, tako opšti? Pred 2010. 2010. jeste. I kako se on prati kao magnat medijski, a u politici je? Pa, generalno oni svi... Kako se prate oni koji su prije ulaska u politiku nešto imali? Pa, evo, na primjer, daću vam upravo za tu ušteđevinu. Njegova ušteđevina je... koju je on napisao. Nije to u stvaru ušteđevina, to je njegov prihod od dividendi koji je imao od Avaza, koje je raznim ugovorama, da ne ulazim i objašnjavanje. Uglavnom, to su dividende koje on imao od Avaza i on u stvari, mi smo sa tim sljedećom grafikom koju ćemo vidjeti, htjeli smo pokazati koji su ljudi sa najviše novca keša. Eto, tako da kažem. Ali keša je na računima? Na tekućim računima, na štednim knjižicama, na računima firmi. I tako, eto. Kako je moguće dokazati koliko imaju bukvalno keša? U kući, u vikendici, u podrumu, gdje trpaju keša? Ne može se to dokazati, prvo što im ne možemo ući u podrum na taj način. A druga je stvar što ne može zakon o slobodnom pristupu informacijama, ne dozvoljava lične podatke sa bankovnih računa da se daje. To se samo može dobiti za firme, ne može se dobiti za osobe. Tako da se to, nažalost, novinari ne mogu. Mislim, istražne agencije, kada bi imale razloga da to rade, one bi vjerovatno mogle, ali novinari nemaju, ne mogu to niti kod druga. I šta je sad ova grafika koju ćemo vidjeti? To je novac koji imaju... Koji su prijavili 2014. godine na svojim tekućim računima. Neki su ga zaradili u politici, neki radom u svojim firmama. A to su podaci koje su oni sami prijavili? To su oni sami prijavili. Kao toliko imam na računu? Toliko imam na računu. Dajte nam tu grafiku, režija, četvrta grafika, evo i... To je nam se malo sad... Znači, Radončić koliko ima? Radončić ima najviše. On je 2014. prijavio 781.400 KM, 2010. pola miliona, ali 2006. kao što ste rekli, nije bio kandidat na izborima, nije imao imovinski karton. Znači, on sada ima, šta, na računima ima, tako, 700... On je sam rekao da na računima ima 760... 80. Jeste. Lagumđija. Lagumđija, evo možemo vidjeti, njemu je rasla ta ušteđevina od 283.000 2006. 2010. 550.000 i 665.000 2014. Sada ima 665.000 na računu. Jeste. Ko je ovaj gubitnik ispod dole? Špirić? Nikola Špirić. Šta? On je najviše imao 2006. i eto, popravio se malo 2014. na 6. 758.000 imao. Jeste. On u raznima ponekog... Oko 600.000. Jeste. I dalje su Anto Domazet. Anto Domazet ima sada 460.000. Beris Belkić 245.000. Ali moram navesti da je ovo zajedno sa suprugama. To je novac koji oni prijavljuju, nije samo njihovo lično, nego i supruga. Oni supruga. Oni supruga, da je zajednički novac. Jesu li normalni da sa suprugama dijele račune? Mislim, ili je to da... Pa nisu, to su dva računa u stvari, mi smo sabrali to u jednu cifru. Kao porodica. Ali po ovom zakonu kojim se sada hvali vlast da ga je ona izglasala, zakonu o nelegalnoj stečenoj imovini. Šta ako se ustanovi da je tih 700, 600, 500.000 maraka zajednički i to, da je dio toga nelegalno stečen? Odgovara li i supruga? Odgovara. Odgovara. Svako ko je nelegalno stekao novac ili određenu nekretninu odgovara. Govorit ćemo još o novcu, ali da se vratimo imovini. Da li ste mogli da utvrdite koliko te imovine je prepisano na supruge, svastike, punce, punice, šure, bađe, tetke, strine, dajđe, dajđenice? Jesmo, mi smo u suštini... Mislim, mi radimo još jednu temu, mi ćemo uskorije na osnovu ove baze uraditi nekoliko istraživačkih priča, pa vam neću otkrivati sve detalje. Međutim, imamo jako... Jesu kolegijalan. Pa ništa, možemo poslije. Imamo podatke o tome da pojedini kandidati nisu ni prijavljivali svoju imovinu. Znači, iz nekog razloga je kriv. Mi smo došli do te imovine, došli smo čak u nekim slučajima do njihove vrijednosti. Znači, postoje ti sad razlozi, zato mi nama treba... Tako, prijave nešto, ne prijave nešto. Ili ne prijave ništa. Ne, ima nešto prijavi, ali nešto i ne prijavi. To je taj slučaj. Ima čak da ne prijavljuju ni svoje prihode do kraja koje plate umanjuju za nekih 10-20.000 KM, dionica i tako. To ništa ne prijavljuju. Ono čak što je... Što moraju prijaviti. Moraju. Mislim, I nije tajni podatak. Na kraju ispada da jedino Centar za istraživačko novinarstvo provjerava. Borijana Krišta ima sad 225.000 maraka ušteđevine. Dušanka Majkić 186.000. Da, sa 20.000 od 2006. Dušanka Majkić je to za... 20 ima... 8 godina. Da. 8. 160.000 uštedila. Ona se bavija, mislim, isključivo politikom. Tu je... Za 8 godina više od 8 puta. Amdija Lipovača... 2004. godine on je prijavio 28.000, a 8. i 10. 200.000 KM. I sad ima 100... Potrošio negdje 40.000. Potrošio negdje. Da. Lazar Prodanović, eto, koji nije tako politički ono, jeli? Da. Nešto, 127. Ovo manje više su ušteđevina ljudi koji se bave sa isključivo politikom. Sad ne mogu tačno detalje, ali već čini slučajno. A Mladen Ivanković, Lijanović se ne bavi samo politikom, a ima malo para. On je prijavljivo i dodatni, no on je prijavljivo pozajmice od 200, 300, 400.000 KM koje je dao drugim ljudima, najviše svojoj stranci. To nismo stavili, pošto ga nema trenutno. Znači ima više novca, ali je davao kao pozajmice. Da, davao je kao pozajmice. Jedna 120.000, Slaviša Mrkajić 110, Igor Radovićić 100 okruglo, Dragan Vrankić 100, a imao je 154 godine. Zoran Mikulić ima 90, imao je 140 prije 4 godine. Mirko Okolić 85, Velimir Kunić 85, Vukota Govedarica 70.000, Bevanda 63.000. Pa mora bi on kao finansijski stručnjak da ima više para, jeli? Pa ne znam je tu gdje mu je. Mislim, ono kao stručnjak. Branislav Barenović, Lagumđija i Radončić su rekorderi. Radončić i Lagumđija su rekorderi. I Špirić je isto onaj... Mislim, da, pokušastvene. Pa i Domazet, dobro, on je doktor ekonomije, ajde. Mislim, oni imaju svi primanja izvan politike, tako da u jednu ruku to je novac koji je vjerovatno prikupljen iz drugih nekih izvora. Ja, Lagumđija možda kaže, ja sam profesor na 5 fakulteta. Da li se opravdavaju kada daju te podatke? Da li daju objašnjenja? Da, reaguju. Nekad mi stvarno zna biti nelegalno, dolaze u situaciju da su oni stekli taj novac u stvari svojim radom, što nije upitno. Mislim, ne radi se o nelegalno stečenom novcu, barem nismo to dokazali. Radi se o onome kojeg su zaradili manje više iz politike. Jednostavno, nisam siguran koliko je taj njihov novac koji su zaradili, koliko ga mogu opravdati kroz svoj rad. Evo, imamo, mislim, on uvijek kaže, ne može sve preko noći. Noć nam traje 20 godina i mračna nam je nikako da stane. Nikada. Aladine, bili ste fair u tome? Znači, ono što sam malo prije pitao Emira, kako da se opravda ako kritikuje vlast, da to ne znači da automatski navija i za opoziciju. Ovdje je to očigledno, da ste baš šarali. Nismo mi šarali, mislim, mi smo složili, Excelom se to posložilo ko ima veću ušteđevinu. Mi nismo stvarno birali ni ko je prvi, ni zadnji. Ali nije bilo istraživanje usmjereno samo na vladajuću? Ne. Mi smo radili lokalni, u bazi se nalazi 160 ljudi, od lokalnih nivoa koji rade u državnim institucijama i parlamentu i tako. Znači, i načelnika čak imamo koji su interesantni javnosti manje više i naravno koji imaju imovinu na koju smo sumnjali da su... Ovih, kada govorimo o ušteđevini, njih 51 prvih, ukupno ima 50 miliona maraka. Ne, 50. Njih 55 miliona. 5 miliona kajna. Na računu trenutno. Ja, 5 miliona maraka. Znači, negdje šta je prosjek? Da, a kada uzmem u obzir, ja ne mogu sad se sjeti koliko ima kandidata na ovim izborima, kad bi zbrojali sad sve. Ovo je samo za 160 analiza, od čega je 90 kandidata, od toga je 50, ima tu ušteđevinu od 5 miliona. Je ti bilo opasno raditi ovo? Ma nije. Mislim, radimo profesionalno. Pa nije, ne radi se o tome, radimo stvarno profesionalno, trudimo se maksimalno, ne kažem da drugi ne radi, ali maksimalno se trudimo korektni biti, nazvati ih, razgovarati sa njima o svemu da nam oni objasne. Imamo situaciju da oni ne žele sa nama razgovarati, da odbiju, govore objavljujte šta hoćete ili nam se ne javljaju, pa smo morali raditi bez njih, malo pomoći sa druge strane, ne znam, razvati druge ljude. Pokušavamo stvarno jasnu sliku, istinu da prikažemo, da narod vidi ko su političari, šta imaju, kako žive, da se napravi ta neka paralela. Još jednom, kako to ljudi mogu da pogledaju, evo kako će stvari, pa da im unuk otvori to na portalu i to da mogu gledaju? Jednostavno otići na stranicu www.cin.ba, tamo ima... www.cin.ba. Jeste. Tamo ima link, piše lijepo, imovina političara, klikom miša na taj link i otvori se baza. Možete vi to aktualizirati? Dobijete novi podatak, novu informaciju i ubacite? Da, nisam to rekao. Mi ćemo već u narodnom periodu aktualizirati to sa dokumentima o platama. Ovaj put nismo dobili sve jer nam konkretno državni parlament nam nije dostavio plate nakon nekoliko mjeseci. Spisak plaća. Da, oni imaju najveće plate u državi. Relativno najveće, ali od parlamenta sigurno najveće i vjerovatno... Najveći razlog da ne daju. Da. I problem je još jedan kod njih što mi uporedo radimo i takozvani bijeli hljeb. Biće to isto, ti će podaci također se uvrstiti u bazu. To je ono kad odu sa funkcije, pa godinu dana i mi plaćamo država. Zavisno u kom entitetu radi ili na kom nivou, od pola do godinu dana imaju pravo dobivati novac bukvalno za nerad. Ako ne nađu posao u tom periodu, oni dobivaju i puni iznos plaće. Čak smo našli podatke da neki za smještaj dobivaju još i dalje u sklopu, da, 1000 mjesečno. Ništa ne radi, sjede kuće, ali za smještaj dobivaju. Ajde, svaka čast tebi ekipi i Cinu, svaka čast. Mogu ja i kao kolega, tu se vidi objektivnost. To je vrlo bitno, to je strašno, pogotovo bitno u toj izbornoj kampanji, da niste sad ciljano samo na vas, jeste, nezgodno već su počeli komentari upravo kao, evo, počela i predzborna kampanja i oni rade, mislim, naše je stvarno da učinimo sve te stvari. Šta je loše u tome ako ih sve odreda? Meni nije ništa, ali eto, upravo je to. Bilo bi sumničavo da ste samo jednu garnituru, opoziciju ili vlast, ili jednu stranku, ili jedan narod, ili jedan grad, ili tako da, jedan entitet. Odlično je to. To je pravo, svaka čast. Pozdravi kolege. Vidimo se opet, bit će opet novi podatak. Biće. Odmah ga objavimo. Hvala vam. Aladin, Abdagić, Cine, zapamtite, ide CD. Centralno pitanje, Marija Mijalović, rezultati, analize i to, pa CD.